Kroz recitaciju, pjesmu i glumu učenici škole u Vrbaškoj govorili su o drugarstvu i o dječjim pravima. Imala sam puno tačaka, imala sam skeč, imala sam voćkice, imala sam jednu pjesmicu i... O čemu ste uglavnom govorili? Šta je ono što najviše na što treba obratiti pažnju u ovoj dječjoj nedjelji? Da je drugarstvo. I moja glavna tačka je bila jabuka, kostim, voćkice, to jeste, priredba je bila i... Jako sam bila zadovoljna. O čemu si ti govorila kao voćkica, šta je poruka? Poruka je da se trebamo svi zajedno družiti, da se ne svađamo i da drugarstvo negujemo. Moja uloga je bila šljiva. Šta si ti govorio kao šljiva, šta je bitno? Ja sam govorio, pa ne znam. To što je šljiva važna, ona neka skromna, nije, šta si ti govorio? Skromna je kao za rakiju i to kao i za prijateljstvo i to. Ja sam danas na priredbi izrecitovala jednu pjesmu. Koja govori o čemu? Ona govori o drugarstvu i koliko je važno da dijelimo sve što imamo sa dobrim drugom. Osim ove priredbe koja je organizovana pod nazivom Drugarstvo čuvajmo, ljubav njegujmo, cijela sedmica je u osnovnoj školi Mladen Stojanović bila posvećena dječjoj nedjelji. Sutra imamo različite aktivnosti u centralnoj školi. Aktivnosti će voditi naši profesori razredne nastave u vidu radionica koje će biti organizovane sa roditeljima i sa učenicima. Ono što ja želim da naglasim jeste da zaista njegujemo drugarstvo u svim našim školicama i područnim devetorazrednim odjeljenju i centralnoj školi. Postičemo naše učenike nagrađivanjem. Vodimo računa i u onim učenicima koji imaju različite socijalne probleme, tako da zaista kad to sve sklopimo u jednu cjelinu, mislim da ustanova daje i pruža djeci mogućnost da se osjećaju sigurno kod nas dok borave na nastavi. Nakon priredbe, predstavnici Centra za socijalni rad Gradiška održali su učenicima predavanje pod nazivom Drugarstvo čuvajmo, ljubav njegujmo. Direktor centra Stana Balaban rekla je da tokom cijele godine brinu o djeci i njihovim pravima, ali posebno ove nedjelje. Negdje smo odlučili da priđemo malo djeci, da malo dođemo u škole, da negdje im predočimo ovu našu saradnju, škole i centra socijalne radi i svih drugih institucija, tu smo uvijek za njih. Danas smo ovdje u toku ove priredbe koju smo zajedno u saradnji sa školom održali, poslije toga ćemo se malo družiti. Ono što današnje vrijeme, u vrijeme ovih problema koji su, da kažem, tako u zadnje vrijeme učestali, jeste to vršnjačko nasilje, jeste nasilje na internetu i veoma je važno da prvenstveno prvo roditelji razgovaraju sa svojom djecom, a onda dalje da i mi koji imamo negdje kontakt sa djecom, da im predučimo koja je to sve opasnost koja vreba za njih, gdje se sve mogu naći u opasnosti. U okviru nedjelje djeteta Centar za socijalni rad Gradiška organizovaće radionicu za korisnike dnevnog centra, a planirana je i posjeta djeci u domu Rada Vranješevića.